Bonjour ljudi, još jedan sunčani brunch. Danas naručio sam blini od špelte sa guacamole, sosom i svežom salatom. Vidi ovo. Imaš također ovaj slatki blini sa vanilj kremom i svežim voćem. Evo ti. To je sveže. I tunjene perženice sa kremom od basilika. I na francuskom kažemo stuffed French toast with basil cream. Ajde da probamo zajedno. To je baš prisutno. Juicy. Evo, mjesto se zove Felo Brančerija u Gospodar Jovanova. Prijetno. Una, šta misliš o ovaj mjesto? Savršena je. Sunčana je. Baby friendly. Divna kafa. Divna kafa. Avokado. Prijetno.